U dolini sali interes postavili. Dobar dan svima. Pa dobro, očekuje nas jako važna utakmica, znamo svi šta ona nosi. Nosi kao i ostale tri boda, ali onako ovo je utakmica u kojoj možemo reći da se lomi sezone. Ostalo nam još jedan krug, 9 tekmi plus naša jedna zaostala, to je 10. I svjesni smo koliko je važna, svjesni smo koliko sutra moramo biti na iznimno visokom nivou kako bi se dobro prezentirali i da pokušamo sve napraviti da pobjedimo, da uzmemo tri boda, mada smo svjesni da neće biti nimalo lako, jer isto tako Hajduk ima svoje nekakve planove i ciljeve, ali ništa, mi smatram držimo sve u svojim nogama i da moramo stvarno pokazati dobru igru, gard i odigrati hrabro muški kako bi uspjeli ostvariti svoj cilj. Situacija s kadrom je dobra, napravili smo jedan dobar mikrociklus, svi igrači koji su ostali tu, prvo smo se, ajmo reći, dobro regenerirali, onda stvarno napravili nekoliko dobrih treninga, baš smo bili zadovoljni, pripremali smo se za ovu utakmicu, naravno za sve što nas čeka. Baturina je trenirao, vidjet ćemo sutra će biti u konkurenciji za utakmicu, imam još, ajmo reći, dvije dvojbe, to ćemo riješiti danas ili najkasnije sutra, vjerojatno danas. Ono što nam predstavlja problem je što su nam mladi reprezentativci se tek jučer uključili, tek su jučer odradili jedan trening, dugo su putovali nazad iz Portugala, a svi ostali su na dispoziciji. Moramo paziti na Hajdukove dobre strane koje imaju isto dosta u svojoj momčadi, jer ovo je specifična utakmica. Vi kad se pripremate za derbi, sve ove utakmice koje su prije odigrane nemaju nikakve veze sa ovom utakmicom. Puno je veći fokus, puno je veća koncentracija, bit će dobra atmosfera, bit će dosta naših navijača koji uvijek ih se čuje na utakmici. Možda nam je to falilo nedostajalo nekim europskim iskušenjima, pošto je nismo imali. S obzirom da smo tamo u polufinalu, ostali su 4 momčari, tako da sigurno da mi samo gledamo da odigramo prvu utakmicu, ona koja je sljedeća, na nju je maksimalna fokusa, tek ćemo poslije razmišljati o kupu, ali prvenstveno je prva, tako da je na njoj fokus, ali sigurno da je neobično. Nema veze, takav je raspored i moramo to poštiti. Psihološki sigurno da, što se tiče remija ili poraza, imate još 9 utakmica, bar s naše strane, tako da sigurno da nešto neće biti gotovo zbog matematika, to ne odluči, ali sa psihološkom stranom sigurno da će imati važan utjecaj. Što sudac dođe sudi u utakmicu, vjerujem da će se više koncentrirati obje momčadi na igru, nego na neobičajni nogometni folklor, jer po informacijama koje ja imam, sudac ne dozvoljava apsolutno ništa. Ni mahanje rukama, ni prigovore, ni nekakav pritisak, tako da će vjerojatno s te strane s obje momčadi biti respekt. Ajmo reći kao da si igra europska utakmica. Ovo što ja znam u Europi, što smo igrali, puno više se igra efektivno. Zato što oni puštaju malo čvršću igru, kartoniraju sva iščešena ponašanja, tako da moramo s te strane i mi biti maksimalno koncentrirani. Da je stiglo vrijeme, volio bi da sutra budemo mi ti koji ćemo to ostvariti, ali napravili ste sad stvarno jako dobre trenere koji nisu pobjedili, mada mislim da su oni sa drugim ekipama koji su vodili pobjeđivali. Zato sam i rekao da je specifičnost utakmice taj derbi koji je baš onako treba iznimno visoka razina u svim segmentima da bi uspio stvariti pobjedu. Dobro, sigurno da imamo još jedan plan kako bi mogli pojačati sa klupe, imamo par varijanti stvarno dobrih igrača koji nam mogu pomoći, koji mogu promijeniti tijek igre, što se pokazalo i do sadašnjim utakmicama, ali razmišljamo i o toj varijanti sigurno. To je, prvo treba respektirati njegovu odluku, to je privatna odluka njega i njegove obitelji, on je tako odlučio i ko smo mi sada njega osuđujemo li sudimo za koga će on igrati, on je odlučio kako on misli da je za njega najbolje. On je sigurno mladi, jedan potentan vezni igrač koji sigurno ima još dosta prostora za napredak i ovo što je pokazao, sad je uhvatio jedan ozbiljan oportunitet, pokazao da se na njega može ozbiljno računati i sigurno da od kad se sad odlučio u Hrvatskoj, da u Hrvatskoj ima
sad trenutno, da će doći do određene smjene generacije, sigurno će Petar tu biti. Mislim da će imati priliku da